na mjesto saborske zastupnice, ne bi to bio predmet kaznenog postupka. Hvala. Evo, dakle, sad sam ja jer idu članovi odbora prvo, pa onda vanjski. Dakle, vezano uz ovo vaše izlaganje, vi ste odabrali taktiku napada, je li? Zašto odgovarati na pitanja, idemo u napad, pa ako treba i malo lagati, dakle, da ste prekidani, ja to razumijem, ali to meni samo potvrđuje da ove sumnje koje sam ja iznosio ovih dana itekako imaju utemeljenja. Dakle, nisam čovjek kojeg se da zastrašiti, kojeg će takav pristup na bilo kakav način, nisam takav čovjek. Vi vrlo vjerojatno to dobro znate. A što se tiče mojih presica ispred glavnog državnog odvjetništva, pa znate li koliko sam ja kao predsjednik antikorupcijskog vijeća gurao slučaj Sablja gdje su našeg diplomata potjerali iz Ministarstva vanjskih i europskih poslova zbog muljaža koje je otkrio, da bi čovjeka sad vratili na posao. DORH je bio odustao od tog predmeta. Da nije bilo antikorupcijskog vijeća, ne bi se predmet ponovno, ne bi oživio kao što je oživio onaj slučaj Gabrijele Žalac koji je u DORH-u bio mrtav pa ga je oživio Ured europskog javnog tužitelja. Ovdje je DORH ponovno oživio taj predmet i još se vode istrage, a sve je crno na bijelo. I dalje ću vršiti takav pritisak na institucije dok ne počnu raditi svoj posao. Ako u mom mandatu budete raspolagali sa podacima iz izvida, svatko ko bude odavao, ko bude činio kazneno djelo iz članka 307, ne 307a, povreda tajnosti postupka, će biti procesuiran. Znate, a sad vi meni anegdotalno navodite primjere slučajeve koji se dogodili prije mog dolaska. Što da vam odgovorim na to? Ja sam u terenu bio sudac Visokog kaznenog suda kad ste imali svoje istupe ispred zgrade glavnog državnog odvjetništva. Meni nije bila nikakva namjera da vas plašim, da vas napadam, ali znam za vašu besprimjernu hrabrost. Upoznat sam. Povreda članka 238 jer ne mogu odgovoriti drugačije. Dakle, prijetite nekakvim uhićenjem koliko vidim. Dakle, ako se bude pritiskao DORH, ne bojim se ni toga. Ne bojim se ni toga i dalje ću nastaviti se boriti protiv korupcije u Republici Hrvatskoj, a vezano uz taj slučaj da se pozivam na neke anegdote, pa vi ste se pozvali. Vi ste sami sebi skačete u usta. Vi ste naveli primjer da sam ja ispred glavnog državnog odvjetništva, odnosno ispred zgrade DORH-a imao konferenciju za medije. Nisam ja to otvorio. Skočili ste sebi u usta. Nećete uspjeti u tome. Nisam skočio sebi u usta, nisam govorio ni o kojem konkretnom kaznenom predmetu. Govorio sam o vašem performansu pred zgradom državnog odvjetništva, a prijetnje, koje sam na to prijetnju uputio, ja sam rekao da će DORH raditi svoj posao, da će DORH procesuirati svakog koji počini, protiv kog se pokaže sumnja da je počinio kazneno djelo iz člana 307 kaznenog zakona. Smatrate li vi da sam trebao drukčije reći ili da se ne treba, kad vi radite, ako radite ili kada bi radili i vi ili bilo koji drugi kazneno djelo, da mi ne bi trebali postupati? Razmislite. Nema replike na ovo jer je glavni državni odvjetnik zapravo nije mogao odgovoriti, ali sam ja dopustio na moju povredu Poslovnika odgovorio, ali ja sam dopustio. Ne može jer nije bilo je izvan Poslovnika. Možete povredu Poslovnika. Ja imam 2 opomene, dakle sljedeća opomena gubim pravo riječi. Pazim ja na to, zato sam i pitao ovdje, prema svima isto. Gospodin Šimrak, povreda Maksimilijan Šimrak, povreda Poslovnika. 238, zahvaljujem predsjedniče, pa ja bih samo podsjetio da ste vi pokazali kako se borite protiv korupcije u onom slučaju kada ste dilali informacije, ne zato da bi zaštitili javni interes, nego da bi nanijeli političku štetu pojedincima. Kako ste rekli, sve usmjerite na Plenkija. Tada ste pokazali svoje pravo lice. Idemo dalje. Gospođa Dalija Orešković, replika.